Projekt je odobren za financiranje bespovratnim sredstvima Europske unije u okviru programa razvoja ljudskih potencijala. Polaznicima ovog programa omogućuje se stjecanje dodatnih kvalifikacija, ali ih se i potiče na samozapošljavanje u poljoprivredi. Okosnica svega zapravo je izrada jednog novog kurikuluma za uzgajivača i sakupljača ljekovitog, aromatičnog i začinskog bilja i zapravo podizanje svijesti naših sugrađana o mogućnosti samozapošljavanja u toj djelatnosti. Dok Diopter sudjeluje kao partner, nositelj projekta je Pučko otvoreno učilište Libar iz Slavonskog Broda. Vrijednost projekta je 150 tisuća eura, a većinu iznosa su financirala Europska unija. Projekt se provodi u tri županije, Vukovarsko-srijemskoj, Brodsko-posavskoj i Istarskoj. Ukupno projektom u edukaciji sudjelovalo je 45 polaznika, s tim da je 30 najmotiviranijih kasnije pohađalo praktičnu nastavu i uspješno završilo tečaj i danas će dobiti svoja zaslužena uvjerenja. Uvaženi certifikati i novostečena znanja poslužit će polaznicima da budu konkurentni na tržištu rada. Ja sam se, kad sam se prijavila na biro, kad sam ostala nezaposlena, izjavila tu želju da se želim baviti uzgojem aromatičnog bilja. I kad je izašao taj program, oni su me odmah zvali, ja sam se prijavila i bila sam sretna, bio je to baš na dan mog rođendana. Za početak ću proširiti malo svoj hobi projekt koji inače se bavim vrtlarstvom i uzgojem, a u budućnosti vjerojatno pokrenem i neki malo posao. Inače, ovo je prvi projekt za koji je neko privatno učilište iz Hrvatske dobilo sredstva Europske unije.